Podsjeću javnost da smo mi prošle godine imali veliku bitku oko učešća srpskih vojnika na proslavi 9. januara i da smo je pobjedili, da smo je dobili. Bilo je pokušaja da se sve ospori, da se ne dozvoli. Bilo je napada, bilo je optužnica, ja sam sam davao izjave povodom 9. januara u tužilaštvu, bilo je napada na oficire. Sve smo izdržali i pobjedili. I pripadnici 3. Republika Srpska puka su bili prisutni na obilježavanju 9. januara. Pozivam predsjednika Republike da svoju odluku za ovu godinu promijeni. Ove godine je na mene već vršen pritisak da odustanem od postrojavanja vojske. Od mene je traženo da se to ne desi i to traženo od predstavnika međunarodnih institucija i pojedinih ljudi iz Sarajeva. Sve sam odbio i očekivao da će opet vojnici iz 3. ponovit ću još jednom, Republika Srpska puka biti prisutni na obilježavanju 9. januara i mislim da ovakvom odlukom koju je trenutno donio, predsjednik Republike u stvari izlazi u susret svima ovima koji su ovo tražili. Bošnjačkoj politici i jednom dijelu međunarodnih koji to nisu htjeli. Treba izdržati ovu bitku i ne treba od pobjede praviti poraz.